Stojiš ok, jel? Ide. Kad sjedne, baš čega imate se, pa kad ti Jel da se, spuši pa van, to, kujiš, jer taman majica ode gore. Da ga, mogu ga maknuti, nije problem. Kak? Gaza hoće, meni... Gle, baš je ono, da nije baš. Mislim, nije ono... Gle, mogu ga skinuti, to je najmanji problem, sekundu. Može. Ajde sad skini. Šta? Skini, ajde. Može, jel? Mislim, baš je ono ispada... Znaš koje je vrijeme, pa... Malo po malo. Dobro, sad bez elegancije. Evo samo pusti trenutak da smislim prve dvije rečenice, pa može? Pa ću ti reći. Reci kako da stanem. Onako ti bio, znači prednji kotač malo naprijed, ovaj zadnji malo prema tebi. Ovako? Da. Ej, to, baš to. Ok, ajde idemo probati. Može? Ide. Danas ćemo vam predstaviti brdske bicikle njemačkog proizvođača Q, poznate po atraktivnom dizajnu i kvaliteti. Ovaj bicikl koji vam pokazujem je iz Qove LTD serije. Karakteristično je po tome da je napravljena iz kvalitetnog 6061 aluminija i sa cijevima koje su promjenljive debljine stijene. Što se s tim postiglo, lakši bicikl, ušteda na materijalu, a da se nije izgubilo na čvrstoći. Po dizajnu to ćemo primijetiti po tome što je gornja cijev i cijevi koje idu stražnje vilice su spojene, to jest u jednome su komadu.